I zapamti, nikad se ne žali, jer za postat najbolji moraš biti pobjednik, a takvi se ne žale. Nitko ne mari jesi umoran, nitko ne mari za tvoje osjećaje. Tvoja je dužnost da kuraš sam sebe do krajnjih granica. Ako nemaš više snage, nađi nešto u sebi što će ti dati snagu da guraš dalje. Moraš se boriti za sebe, vjerovati u sebe. Ako stvarno želiš uspjeh, nikad ne odustaj, niti kad se omjeri na tovare protiv tebe. I povrh svega, nikad ne daj nikom da ti kaže što ti možeš ili ne možeš. Jedine granice koje postoje su one u tvojoj glavi. Prestani govoriti drugima što se događa u tvom životu. Jer u tišini ćeš naći snage da prebrodiš, da vidiš, da rasteš, da budeš autor svoje sudbine. Pogledaj se u ogledalo. Vidiš li tog čovjeka što gleda u tebe? To je tvoj najveći protivnik. Svaki put kad se probudiš, to je čovjek protiv kojega se boriš. Jedino pitanje je tko će pobijediti.